Novogodišnja praznovjera i običaj stari su koliko i sama proslava odlaska stare i dolaska nove godine. Tako se, na primjer, u Kini crvena boja smatra sretnom i često se nosi za doček nove godine. Grci na trpezi moraju imati hljeb sa novčićem za dobru sreću. Austrijanci iz istih razloga poslužuju sladoled od mente. U nekim dijelovima svijeta u ponoć tanjiri i čaše ne smiju biti prazni, kako takva ne bi bila cijela godina. A istražali smo da li naši sugrađani imaju neka posebna praznovjera koja praktikuju kada ispraćaju staru godinu. Da, naravno. Da. Ne baš. Pa ne baš, samo da slavim. Da. Godina nema neke posebne običaje, svaka godina mi je drugačije prolazi. Iz godine u godinu mijenjam ili sa prijateljima, sa porodicom i to je to. Imam. Iako možda ne važe za čitavu zajednicu, praznovjera za pojedine ipak postoje. Neke običaje kreiramo sami, kroz nekada i nesvjesno ponavljanje, a neke pak preuzmemo sa raznih strana svijeta, sve zarad sretnije i uspješnije naredne godine. Pa recimo imam jedno praznovjerje da uvijek nazovem iste osobe, tačno iste osobe svake godine u 00. Nećemo sad govoriti koje, ali zovem njih i čestitam novu godinu, onda bude ono, sad možemo drugu novu godinu. Gledam da obučem neku šljokčastu haljinu ili neku šljokčastu majicu, jer nekako imam osjećaj da to donosi neku sreću i neko veselje. I obično kad bude neka nova godina, volim da je vani dočekam. Pa svake nove godine nekako jedem rusku salatu. Zbog toga što me počeća nekako na porodicu i uvijek skupa svi to jedemo. Podijelimo se grupice. Imamo 12 grošica i svaka ta grošica predstavlja jedan mjesec. I tako nam je super. To je definitivno nešto crveno za tu noć. Bilo koji detalj, može čak i gumica za kosu, ali mora biti crvena. Ja svake godine za novu godinu u 12 sati stavim sebi podsjetnik na mobilni telefon kako bi telefon mogao automatski da pošalje poruku svim bitnim ljudima, jer ja vjerovatno u tom trenutku kad je 12 sati, kada otvara 12 sati ne mogu da dođem do svog telefona, ne znam gdje. Tako da to se automatski pošli, to radim stvarno svake godine, mami, tati, tetkama, strinama itd. Starija vjerovanja kažu kako ostatak godine zavisi od onoga kako se ponašate i šta radite za dan dočeka, te kako se ponoć treba čekati sa najdražima. U slučaju da ipak niste sujevjerni, nakon ponoći kako bi predstojeća godina bila sretnija, samo se potrudite biti još bolja verzija sebe.